Draga braćo i sestre, dragi vjernici, kaže Isus svetome Pavlu, koji je bio pun slabosti, dosta ti je moja milost, jer snaga se očituje u slabosti. Molim te, Gospodine, podari mi svoje milosti. Blago onome čovjeku koji živi u Božjoj milosti. Blago tebi, ako te Božja milost pohodi, jer samo Božja milost može promijeniti tvoj život. Toliki ljudi kažu, pokušavam, ali ne ide. Ništa mi se ne mijenja u životu. Ostajem na mrtvoj točki. Ne mogu dalje. Istina je, mi ne možemo svojim snagama. To su uvijek samo naši pokušaji i uvijek padnemo na isto i uvijek se vraćamo k istom. Ali ako Božja milost dođe u moj život, sve se može promijeniti. Zato slika Božje milosti je kiša, a mi smo kao suha zemlja. O kad bi Božja milost pala po našom životu, našoj suhoj zemlji. Molim te, Gospodine, pošalji mi svoju milost. Nemoj mi zaobići. Ne mogu bez tvoje milosti. Ne mogu nijedan dan preživjeti ako me tvoja milost ne pohodi. I promijeni moje srce. Ja to ne mogu učiniti. Ali ako se tvoja milost potrudi sa mnom, uspjeću. Daj mi svoje milosti i sve će biti lakše.